Dragi prijatelji, zemlja je ona koja čeka sve. Kaže jedna izreka, nemate zemlja, ali imat ćete. Braće i sestre, ovo je za razmišljanje. Ovo nije ono, znate, došao sam na misu, pa ne, ovo je za razmišljanje, što ja jesam to, ko sam ja, kud ja to idem, kakvoga čovjeka Bog očekuje i kaže, e, ti si svet, idi među svete. Pogledajmo nas. Rekao sam da mi Hrvati gradimo najveće grobnice i najveće kuće. A nismo bogati. Ne? Vidite, kuća ostaće prazna. Jedan kat, dva, tri djeca ošla u Zagreb. Otišli u Rijeku, otišli u Njemačku, otišli u Australiju. Tata se borio, otkidao usta da napravi kuću, a sad su sami. Misle, kako će to očistiti? Gle ono gdje gore, ko će to dobaviti? Ne mogu ni odati. Hrvati to grade. Ajde smo mi željni kući. Ajde smo, nismo imali. Znate ono, kad neko nije imao, onda on zgrče, njegovo sino najveće, slama, joj, ima slame, goveda, jer nije imao, pa sad kao treba imati. A grobnice su posebna priča. O njima nećemo, vidit ćete i danas. I misle ljudi što je veća grobnica, da je dole veći čovjek. Ne, nije istina. Najveći su oni u zemlji. Jer nisu imali para za kamenje. To su sve osobe. Žrtvenici, mučenici. Šta mislite vi, 500 tisuća Hrvata od Bajburga do Makedonije? Nema groba, nema ništa. Kako njima nisu napravili grob? A mučenici, oni su sigurno upisani u ovu knjigu mučenika, svi. U Jazovku su bacali u metar široku, dole 40 duboku ljude žive. To sve. Kod mene je bilo tamo, pričali su mi stari ljudi u tvornicima, neki bunara. Puni su ljudi, odvedu po noći dvojicu, trojicu, bacu u bunar, nemaju. Šuti, ne smiješ pitati gdje. Dakle, među te mučenike i oni su pribrojeni. A sad malo o nama. Mi planiramo biti sveti, doći u nebo. E sad vidite, ima jedna riječ kojom je popločan svijet. Ja ne znam da ima jedna riječ više spominjana, a to je riječ ja. Ja znam. Ja, moje dijete. Ja sam na položaju. Kad ljudi dođu k meni, ja sam prvi. Znate vi ko sam ja? Ko je moj čača? Znate li vi da sam ja bio Drmogradom Vinkovaca? Znate li vi da ja dođem dolje u Sinj, Sinjska alka? Nema oni što rane konje, jel da nema? I što sjeme? Ne, ima onaj koji je došao, nikad nije vidio konja. Ali on je prvi, dakle ja prvi. Bože, što želimo biti prvi. Moje dijete najpametnije. Moje, joj, vidi maloga, vidi kičača. Zora iz njega izlazi. A opet se hvala. Samo ta hvala, ja pa ja. Ne može potpisati da ću ja biti ubilježen među svijete, jer sam samo razmišljao na sebe. Znate ono kad ručak, ja dojem kod neko na ručak, pa mama kaže, nije moj djed, mali Ivan, neće, on će samo bijelo meso. On ne moj. A on je on batak, dida batak, mali batak, a dida krilca. Eto. Pa zna, dida slabe zube, ba boje da ima batak. Mekše. Ne, on mora dobiti, a ja njega učim kako se bude prvi. Jedna profesorica kad se mi kaže, malo, ma nemoj ti gura glavu, guraj se, i da vide ljudi tebe, kako si ti, na, to će tebe probiti u svijetu. Pazi. Budi prva. A ovdje kaže, fino evanđelje, pa uči nas evanđelje sve. Ne, nema tu šta da nas te uči. Jel? Pa kaže, vole pročelja na gozbama. Kad sam išao u Izrael prije jedno dvije godine, onda nam jedan vodič, naš profesor, pa tumačio, što ovo znači prvo mjesto u sinagogama?
Šta mislite vi gdje je to? To je za vratim. Tamo. I kogod najeđe, a, Faljiniz, dobar dan, kako ste. Svako vidi, ako vi sjedete u prvi red, na vas ne vidi niko. A ste u sinagogije prvo mjesto za vratim. Ali da me se vidi. Važno je da se mene vidi u crkvi, važno je da ja dođem, vidim, joj, koliko sam ja. Ja sam svaki dan, svake nedelje, kaže, ja te vidim negdje. Negdje što, bome ti psuješ. Bome ti beštimaš. Bome ti nisi baš neka slika dobrog kršćanina. A, ne, ja sam na misli. Dakle, prvi, braćo i sestre, ovo je lijepo ocrtano, ovo se pročitajte kad budete kući sami. Sva svoja djela čine da i vide ljudi. Prva sjedala. Na trgovima sjede. To smo mi svi. Ja poznam neke časne sestre. Pitam jednu. Mirtu. Mlada cura. Otišla je da najsiromašniji samostan u Španjolskoj. Nema ništa. Tamo je osnovo to Svet Ivan od Križa još. Pa kasnije Tereza Avilska. Ona ne da reći, ne, ja njoj kažem Mirta, ma kakvi nije meni, pa to je normalno, ovo je milost Božja da sam ja ovdje došla, pa to je rijetko kome da Bog dadne ovu milost, a ne, joj, ja trpim, ja sam gladna, zima mi je, bosa sam, ništa, kaže, pa i vi ste svetine. Pazite, djete ne da reći da je teško, ne da, jer ovdje je gotovo, a kaže da je teško, nije ti teško, nemaš uspjeha, nije ti to blagoslovljeno. I ona vam kaže, jednu rečenicu, služajte ovo dobro. Kako je tebi Mirta ovdje? Kaže, znate, ona je dole iz Trogira. Kad ja budem na moru, pa zaronim, moram izroniti brzo jer nemam zrak. Malo. A ja sam došla ovdje u samostan, u Duruelu. To je vani, nema ništa. Samo, nema ni sela, ni čega. Kaže, ja sam došla ovdje i uronila sam u Isusa Hrista i izronit ću na uskrsnuću. E, to je svetost, to je to. Izronit ću u uskrsnuću, pazni dijete kako razmišlja. Je li kod nas tako? Vidite, ona je već sad posvećena, ona je sad, ona, kad ja imam misl, ona zavijesu stavi, neće ni da je se vidi. Ne da je pisat ništa. Ili ova druga časna, to vam hoću reći, da vi vidite kako izgleda ovaj naš svijet i kako izgleda kad mi uđemo u svijet koji posvećuje. Malo je tako. Sestra Marina položila je svečane zavjete 15. rujna ove godine. Možete je na internetu vidjeti, malo je sliku stavili. Roditelji njezine se odrekli. Ona je trebala doktorirati nešto. Samo govorim, kako se čovjek posvećuje? Trebalo je doktorirati, neće. A roditelj, joj, pa mi planirali ići na promociju, pa svi šta će ljudi reći, pa vi, ti si naša nada, oni nisu ni vjenčani, ne vjeruju ni u što. I ona kaže, roditelj, dragi, oprostite, meni veli velečasni, ne znam šta sam, bilo mi je teško. Da li se odluči da volim roditelj ili da volim Isusa? Ja sam odlučila da volim Isusa. I da molim, ja sam uvjerena, oni će doći. Nisu došli na svečane zanjete. Ja sam Tijević, ali nisam mogu zbog ove kuge. Kaže Marina, sve sam petice imala u školi. Dobijem jednu peticu, pa malo. Pa dobijem petu, pa malo. Sve slažem. I nikad zadovoljna s tim peticama. Onda ja sebi kažem, idem ja naći jednu peticu za sva vremena. Našla sam Isusa peticu. Sad imam sve. Eći. Isusa našla. Ma to je taj svi sveti, to je taj božanski hod, to je ta božanska logika. Nema je ovdje, niko o njoj ne govori, sve je razbožanstvenjeno. Gledajte vi, primjer se ja razmišljam o ženi. Ajde. Nemate ni jedne mame, troje djece, četvoro, jedno, koja ima brak, da je negdje na portalu. Sve neke, ne znam čovjek kako bi to nazvao. To su karijere. Kaka karijera žena? Jel Isus imao karijeru? Karijera Betlehem. Jel karijera Kalvar? Jel on rekao, ja sam, evo danas kaže, sluga svima.
To je ta karijera ludosti, karijera natjecanja, karijera prvog mjesta, karijera u sinagogi, karijera na trgu. Ja znam, mene dođete, ja sam vam. Vidite, to ne može posvetiti, to ne posvećuje. Razbijte u sebi tu zdjelu prvenstva. Mi jesmo sad stariji, ali znamo biti prvi. Znate, ono, moj unuk čoveče, 6 metara preskoče. A tvoj ne može ni pometa. Moj unuk. A ja, da sam ja bio mlad, sve za mnom letla, sam bio najbolji. Neš reći da si bio najbolji. Pusti tu riječ najbolji. Najbolji Isus, a ova mala je najbolja i kaže, ne pričajte, nije to baš tako kako vi kažete. Onda, vanština. Bože, šta dajemo na vanštinu? Evo, ta vanština je upravo i grobnice. Kad dođe gazda, kaže, vidi, ovo je 300.000 sam platio u grobnicu. Oj, je sretan onaj čovjek koji leži ispod tog kamenja. Šta će mu to kamenje? Ništa, ne leži niko tamo. Niko. Tamo je samo kosti, tvoj otac je negdje. Čeka uskrsnuće. To je to vanština, odjevanje, pokazivanje. Kaže meni jedan dječak u selu, kaže velečasne, nikako da se oženi. Pa šta je Tomislav? Neće niko za mene. Fin dečko, radi, ba radi, šuti. Ma svaka bi cura uživala. Ne, neće jer ja vozim traktore, ne vozim Mercedes. Neće nijedna u traktor. Eto ti. Vidite kako mi mjeri. I sad hoće li oni biti upisani u knjigu sveti? A neće. Zato je danas Isus nas pozvao da budemo skromni. Biti jednostavan. Dati drugom da bude malo ispred mene. Nemoj uvijek biti prvi ti. Jedna psihologinja u školi razgovarala je sa svojim đacima i pričao jednom dječaku koji je dolazio odrpan u neki kafić, već smo razvojice tamo sjedimo, dođe neko, a nećemo mi s njim. Traži kavu od konobara, a ovaj je odbio da mu dadne. Podera, stav! On ode negdje, uzme novo odijelo i dođe i konobar mu da kavu. A onda on je uveli, on uzme tu kavu pa prospe po tom odijelu. Sad si mi dao. Jel ti daješ kavu meni ili odijelu? I dođe drugi, onako upegla, njemu odmah dadne. Sad pita ta pedagoginja djecu, koji od ove dvojice vrijeda? Šta su ti je sam rekla? Ovaj koji je prosuo, protestira, zašto mi nisi kavu dao što sam ja malo podaraniji? Braće, sestre, to je svakodnevno, to je život. To posvećuje ili ne posvećuje. To prihvaćanje, primanje, uzimanje po svoje tog mladića koji je došao jadan, negdje gore visi na skelama, visi s njega, ima 100 farbi na njemu, ne može uzeti kao viš kak' si ti. Takav se ne dolazi. Taj svet, taj dečko, taj nas zastiđuje, taj pokazuje kako mi trebamo raditi, a ne radimo. I jedan drugi primjer, naša poznata spisateljica Ivana Brlić-Mašunanić napisala jednu priču kako je dvije djevojčice bile u istom razredu. Jedna je bila uvijek neuredno odjevena, raščupana, mrka i neprijazna pogleda, a izvrsna učenica. Pazite. Druga je bila onako, imala neku majku, surovu maćehu, živjeli su u velikom siromaštvu. I ona je isto tako bila slaba učenica. I nikako prva bi. Onda ova Anica kaže jednom sebi, da bi ova mala postala prvom u razredu, ona je počela slabije učiti, slabije odgovarati, da bi ova isplivala. Sad se prošeljica, kako ona isplivala, slova, petova je. I onda ona zaključuje,
na godinu ću ja učiti. Ako ne bude bilo potrebno da se ja žrtvujem za nekog da opet bude prvi, pazite ove ljepene veličine. Ne ja, nego ti budi prvi, pa daj malo stani ti ispred mene, stalno sam ja neki prva svijeta. Daj, to je to. To je, ovo je lekcija nama. Pusti da bude prvi neko, nemoj ti. Ispeci jedan dobar kruh i odnes sutra nekoj baki, neki lijepo kruha jede, ne samo ja. Kupi onaj po 20 kuna. Kupio je kutiju sladoled. Bako, evo da vidiš kako izgleda, ja idem, ali evo tebi jedno, budi ti sa sladoledom, ja danas neću jesti. Budite posljednji, kaže, ko bude posljednji, bit će prvi, a Isuse moj, šta si to napravio? Pa ne mogu ja, ni ja neću posljednji, ja hoću naprijed. Ja sjećam jednog teološkog studenta, kad sam ja studirao, jedan dobar dečko iz Bošnjaka, sad je drugačije. Dakle, on je izvrstan bio, a skroman, misliš da ne zna se prekrstiti. Evo, kad bi ga vi vidjeli, rekao, taj sam matane da prekrstiti. Svi smo mi prvo položili, pomagao je svima nama, poučavao, tumačio, a onda on išao, zadnji išao polagati ispite. Nažalost, zamislite, nije postao svećen, a ja postao, ja stidim. Nevjerojatno. Imao, mislim, petero, šestero djece, bio neki direktor u Končaru, znao je 5-6 jezika, ba čudo čovjeka. Nedavno sam ga čuo, na 40 godina išao je pjevat tovarnik u nekom zboru u Zagrebu. Sad je ošao u mirovinu. Mata iz Bošnjaka. Bože, kakav čovjek. I eto, nije postao svećen, ali postao je obiteljski čovjek. Toliko je puno napravio za hrvatski narod svojim znanjem, svojim promocijama, svojom dobrotom i ljubavlju. Evo to, neću da budem baš ja prvi, dragi prijatelji. Danas je blagdan svi u svijeti, ići ćete na groblje. Vidite sad gdje je vaš otac, vidite. Je li ti nosio kravatu, je li sjedio u fotelji, je li je bio predsjednik općine, predsjednik države. Svi su dole u zemlji. To ćemo i mi biti. Nemojte se gurat naprijed, budete negdje barem u sredini, da kaže onaj kad dođe, dođite u kraljevstvo moje, pripravljeno za vas od postanka svijeta. O Isuse, pozovi sve, pozovi svakoga, ma da čujem taj glas i gotovo je. Dođite, vi blagoslovljeni oca mojega. Bože, pomozi svima, spasi sve ljude koji u našim grobljima leže, nama daj snage, da postignemo život vječni. Amen.